Ok, idemo odmah na stvar. Što ako zaštita podataka nije samo nekakav dugačka popis pravila kojih se, iskreno, svi pomalo bojimo? Upravo to ćemo istražiti. Gledat ćemo kako taj naizgled suhoparan zadatak možemo pretvoriti iz puke obveze u nešto što je, pa, naša zajednička odgovornost. Dakle, mijenjamo kut gledanja. Idemo od pravila prema odgovornosti. Evo, ova rečenica je zapravo srž svega. Umjesto da na zaštitu podataka gledamo kao na neku prepreku, znate, nešto što nas usporava, hajdemo to okrenuti. Pogledajmo na to kao na zajednički cilj. Nešto što nije problem marketinga ili IT-a ili pravne službe. Ne, to je nešto što nas sve povezuje. Svi smo u istom timu s istom misijom. Dakle, ne radi se tu samo o pravilima i propisima. Stvar je puno dublja. Zamislite našu organizaciju kao, recimo, jedan živi organizam, a podaci su krvotok. Zaštita tih podataka nije onda samo ispunjavanje nekih obrazaca. Ne, to je briga za zdravlje cijelog sustava. Ako su temelji zdravi, ako je taj krvotok siguran, onda je i cijela organizacija otporna i može rasti. I tu dolazimo do ključne uloge. Podaci su, kao što smo rekli, životna snaga. A mi? Pa mi smo čuvari. Svatko od nas. Svaki dan. Svakim klikom, svakim mailom, svakim razgovorom. Naša uloga u tome je, pa, apsolutno presudna. A sad dobra vijest. I ovo je stvarno važno. Za sve ovo ne treba biti nekakav haker ili stručnjak za kibernetičku sigurnost. Uopće ne. Onaj najvažniji dio posla, on se događa u našim najobičnijim svakodnevnim rutinama. Stvarno, u onim malim, sitnim, svjesnim odlukama. Kad zaključamo računalo, kad idemo po kavu, kad 2 put provjerimo primatelja maila, tu se dobiva ili gubi bitka. Ali da bismo te rutine učinili sigurnima, prvo moramo postati svjesni gdje se opasnost uopće krije. A znate gdje? Najčešće se skriva svima pred nosom, u onim usputnim trenucima. Znate na što mislim? On je trenutak žurbe kad radimo 3 stvari odjednom i bez ikakve loše namjere, baš tada napravimo pogrešku. Evo, recimo, klasična situacija. Pisač, trčimo na sastanak, isprintamo svoje materijale, zgrabimo ih i odemo. A što je s onim dokumentom koji je kolega isprintao 5 minuta prije nas? Ili onaj naš koji smo poslali na krivi pisač? Ostaje tamo, na pladnju. I da, događa se stalno. Ili ovo, još bolje. Otključan ekran. Odemo samo na sekundu do kolege ili po vodu. Na ekranu ostaje otvoren mail, tablica, bilo što. Ta 1 minuta, nekad je i previše. Ajoj, e-mailovi. Vjerojatno najčešća noćna mora. Pišemo mail, upišemo an i automatski sustav popuni krivu anu. I ode. 1 klik. I cijela povjerljiva prepiska, ponuda, bilo što, ode na totalno krivu adresu. Mislim da nema osobe koje se ovo barem jednom nije dogodilo. Ili skoro dogodilo. I nije sve digitalno. Što je s našim stolom? Često je zatrpan papirima. I onda u ured uđe netko izvana. Dostavljač, klijent, serviser. I dok čeka, baci pogled i vidi sve. Imena, iznose, planove. Rizik koji tako lako zaboravimo. I za kraj ovog niza, ona poznata usluga. Kolega nas zamoli da mu nešto brzo napravimo, a mi smo već ulogirani, pa zašto ne? Ma samo ti daj, brže ovako. Iako je namjera najbolja, time stvaramo ogroman problem. Brišemo svaki trag tko je što napravio i ostavljamo širom otvorena vrata. Dobro, stanimo sad na sekundu. Budimo iskreni. Koliko od ovih primjera zvuči poznato? Vjerojatno se svatko od nas može pronaći u barem jednoj, ako ne i više situacija. I znate što? To je skroz ok. To je ljudski. I zato je važno naglasiti, po tko zna koji put. Cilj ovoga nije traženje krivaca. Nije stvar u tome da se upire prstom. Ovo su sve normalne ljudske greške. Događaju se. Pravi je cilj nešto drugo. Izgraditi sustav koji je pametniji od naših trenutaka nepažnje. Sustav koji nam pomaže da ne griješimo. Ok, rizike smo prepoznali. Jasno je gdje su slabe točke. Pitanje je sad što dalje? Kako izgraditi sustav koji će nas sve zajedno štititi? Odgovor je, pogađate, u zajedničkom pristupu. Taj sustav funkcionira kao lanac s 3 ključne karike. Prva karika smo mi, ljudi na prvoj liniji. Mi najbolje vidimo gdje stvari zapinu u stvarnom svijetu. Druga karika je vodstvo. Njihov je posao da čuju što govorimo i da organiziraju posao tako da se ti rizici smanje.
I treća, ključna karika je podrška, recimo IT ili pravna služba. Oni naše iskustvo s terena pretvaraju u jasne i jednostavne upute za sve. I ovo je bitno shvatiti. Ovo nije hijerarhija. Nije da netko naređuje, a drugi slušaju. Ovo je partnerstvo. Svi rade zajedno. Ljudi s terena, vodstvo, podrška, svi ovise jedni od drugima. Znate onu staru, lanac je jak koliko je njegova najslabija karika? Pa to je to. A sad dolazimo do nečega što je možda i najteže promijeniti. Našeg stava prema procedurama. Da, znam, sama riječ zvuči naporno. Ali jesu li one stvarno samo birokracija i teret? Ili možda nešto sasvim drugo? Hajdemo to vizualizirati. S jedne strane imamo stari pogled, gdje su procedure samo teret, birokracija i još jedan papir koji moram ispuniti. A s druge strane je novi pogled, gdje je ista ta procedura zapravo alat, štit, naš osobni sigurnosni mehanizam koji nas čuva od grešaka. To je ogromna razlika u percepciji, zar ne? I znate koji su najbolji alati? Oni koji nisu napisani negdje u nekom uredu daleko od stvarnog posla. Ne. Najbolje procedure i upute nastaju iz našeg, stvarnog, svakodnevnog iskustva, iz iskustva ljudi s prve linije. To je jedini način da napravimo nešto što stvarno funkcionira i pomaže, a ne odmaže. Sve ovo nas vodi do konačnog cilja, jer na kraju dana ne radi se samo o alatima i procedurama. Radi se o nečem puno većem, o izgradnji prave kulture sigurnosti. I zato je ovo možda i najvažnija poruka cijele priče. Pravi, stvarni kreatori sigurnijeg sustava nismo oni, nego mi, ljudi koji svaki dan rade taj posao. Ne neki vanjski konsultant, ne neki šef, mi. Naše znanje, naše prijedlozi, naša svakodnevna dosljednost, to je ono što čini razliku. I ovo je dobro zapamtiti. Zaštita podataka nije projekt, nema početak i kraj. Nije nešto što ćemo odraditi, staviti kvačicu i zaboraviti. To je jednostavno način na koji radimo. Dio našeg profesionalnog razmišljanja. Svaki dan. I evo za kraj jedna misao koja sve to sažima. Svaki put kad zaključamo računalo, svaki put kad provjerimo primatelja maila, svaki put kad pospremimo papire sa stola, to nije samo poštovanje procedure, to je puno, puno više. To je mali, ali konkretan čin izgradnje povjerenja. Zato neka nam ovo pitanje ostane za kraj. Razmislimo o ovome dok radimo. Čije povjerenje danas čuvamo? To nije apstraktno. To je povjerenje naših klijenata, kolega, partnera, ljudi čiji su podaci, čiji su životi na neki način u našim rukama. I to je odgovornost koju vrijedi shvatiti ozbiljno. Ovaj video je edukativnog karaktera i ne predstavlja pravni savjet za pojedinačni slučaj.